Di je Arne Rukica? Di Arne Rukica? Ha? Hoćeš naći di je Arne Rukica? Gle, ko ti je došao Arne? ti je tu? Da, Sky tu. Ne ti otvara prstiće? Ti se sviđa to? Da, da. Imaš svoju fizikalnu terapiju. Da, da, došao ti je Sky. Sjedi na tebi. Arnina primarna dijagnoza je cerebralna paraliza a sa hrpom pridruženih. Recimo, ova nekakva glavna je kronična respiratorna insuficijencija i ovisnost o respiratoru i kisiku povremeno. O, sa gastro strane ima raznih isto dijagnoza, ali sad nekako ko, s kojima se najviše mučimo je ovoga, sa očima. Ovo je već druga transplantacija rožnice jer rarna ne zatvara svoje kapke do kraja, zato ima ove vlažne komorice na očima. I sad uslijed infekcije zapravo taj transplantant isto otišao i otpušteni smo kući u trenutku kada oko ponovno perforira morat će opet na transplantaciju rožnice. To se može dogoditi sad, a može se dogoditi za par mjeseci. Ima i obostranu kataraktu i cerebralna paraliza koja sa sobom vuče tih razne i kontrakture i spazmove i sve. Ima i dijagnozu epilepsije ali srećom nema epileptične napade pod terapijom je pa je, pa je cijela diagnoza pod kontrolom. Veliko je to opterećenje. To je ogromna odgovornost. Znam da sam ih sama prihvatila. Niko me nije nagovorio na to. Postojala je opcija da se Arnu smjesti u specijalnu bolnicu u Gornjoj Bistri ali moja želja je bila da ona živi ovoga u krugu svoje obitelji. Arna je otpuštena u 7. mjesecu 2009. Liječnici su mi tada rekli mi smo napravili sve za nju što smo mogli. Čak su mi de facto su mi rekli odvedite da umre u, u doma, u krugu obitelji. A ja sam im tada rekla može, ali mi ćemo prvo živjeti. I evo živimo već 14 godina tako zajedno. Druga Krijesnica 23. godinu pruža različite vidove podrške djeci koje su suočena s malignim bolestima i različite vidove podrške njihovim obiteljima. Kad se govori o mortalitetu djece općenito, na svjetskoj razini zapravo maligne bolesti su vrlo visoko na ljestvici uzročnika smrti djece, tako da je to zapravo jedan i od logičnih razloga zbog čega smo u svom radu posvećeni i tom dijelu. Krećemo već kod uspostave dijagnoze, pogotovo visokorizičnog e, bolesnika kada i vidimo kolika je potreba samog simptomatskog liječenja, znači svih onih briga koje su vezane za e, liječenje od upale e, ovaj, sluznica, opsipacije, e, raznih vrsta e, bolova, povraćanja jednostavno da se to dijete i ta obitelj dobro osjeća. Mi e, palijativnu skrb gledamo zaista kao jednu e, integriranu skrb u kojoj je zapravo otvorena jedna mogućnost velikog sinergijskog učinka svih nas. Od samog pacijenta i njegove obitelji do liječnika, medicinskog, nemedicinskog osoblja, ali isto tako i udruga, volontera ili same zajednice šire obitelji e, u kojoj se obitelj zapravo nalazi. Što se tiče etičke odgovornosti, danas po kriterijima, GOPAX kriterijima, međunarodnim kriterijama za pedijatrijsku palijativnu skrb, provođenje pedijatrijske palijativne skrbi je u stvari predstavlja etičku odgovornost svakog nacionalnog zdravstvenog sustava. Znači naše aktivnosti su koncentrirane na Grad Zagreb i aktivni smo svakodnevno na dva zavoda, na dva referentna centra, s obzirom da u Zagrebu imamo i četiri roditeljska stana i jednostavno tu su naše kapaciteti takvi da možemo raditi najviše. Naravno, sve ono što možemo odraditi u smislu animiranja, senzibiliziranja matičnih sredina djece koje dolaze na liječenje u Zagreb također radimo i povremeno imamo naše aktivnosti u Rijeci te u Splitu. Što bi mi htjeli u budućnosti prije svega aktivirati lokalnu zajednicu, znači ostvariti boravak djeteta kod kuće. Mi to sada radimo na nivou rotacije, znači to dijete eventualno ide u stan onkološki stan koji ima udruga ili ode na malo kući stvarno ono što je bitno da se popiše, da, se, da imamo registar prije svega djece koje su u palijativnoj skrbi i u potrebi palijativne skrbi i registar pružatelja, znači onih koji su kompetentni tu pomoći, a na kraju da dijete bude što više kući i da ostvari onu svoju želju da boravi u svom domu. Kada to krene u, u praksu, doma, no, mi nailazimo na različite prepreke. Mislim, od same financijske strane, od ovoga, mogućnosti financiranja svih tih pomagala koja su dodatno potrebna. Evo, u arninom konkretnom slučaju, te vlažne komorice za oči, HZZO propisuje za godinu dana sto komada za oba oka. Ja u danu potrošim četiri, četiri te vlažne komorice. Od početka ove godine smo već kupili uh, skoro 500 eura. Dobro, taj period će nam sad trajati još nekakvih uh, mjeseci po dana. Uh, mjesečno samo 100 eura dajemo za umjetne suze i uh, kapi za oči. Uh, sve, sve se zapravo nekako, sve se nadoplaćuje. Palijativa je aktivna i potpuna briga za tijelo, um i dušu. Znači sve te oblike skrbi potpore djetetu vi trebate pružiti Mi smo nabavili Sky, zato Maltezera, zato jer se ne linja. Jer ja imam fobije da će Arna udahnuti dlaku i dobiti upalu pluća od mikroaspiracijske pneumonije. I to je baš bilo onako, prelomilo se svašta u, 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 u meni da bi je uopće, da bi došli do ovoga, da ja mirno stojim i gledam kako ona njoj liže ruku. Ska je u principu kad smo je dobili, kad je bila štene, stavljali smo je kod Arne. I Arna je prije imala i uz respirator, imala je apneje. Jer Arna ima svoje samostalne udahe, a respirator joj dodaje samo tlakove. Dakle, respirator ne diše umjesto nje. Tako da je ona imala još dodatno apneje dok, ovaj, dok je spavala u dubokom snu i onda od kad je imamo Sky, Sky bi je počela, osjetila bi to i počela bi je buditi. Ovako bi lizala ruku i i, ovoga, i njuškicom bi je gurala i u principu od kad imamo a, nju, ovoga Arna više nema pneja. Tako da je ovaj... je jako zaštitnički nastrojena prema Arni. Ako se neko samo pomisli o, ko, ko nije od nas upućena i krene prema sobi, odmah režanje i, i stav zaštitnice. U principu ja sam ta primarna koja se brine o Arni. U nekoj dobi od nekakvih 16 godina njena starija sestra me zamolila da je... Uh, educiram da može biti u Zarnu i da može se baviti ovoga, da može ostati samostalno s njom. Moja majka ona se brine, oni, uh, moji roditelji stanu na katu iznad nas, tako da se ona brine i Arni noćuh, on je isto njega sam isto educirala da može ostati oko Arne. I imamo još jednu uh, pomoć to je uh, moja uh, kuma vjenčana koja je zapravo viša medicinska sestra koja je ovoga, najkvalificiranija u, zapravo za, za brigu oko arne tako da nam i ona zna uh, uskočiti u pomoć uh, ovoga, ako je potrebna gotovo ako se događa nešto sa zdravstvene strane sa mnom ja vjerujem da bi svim roditeljima olakšalo da sa uh, mogu ostaviti dijete na, na tih par sati pouzdanoj nekoj osobi koja, bi mogla ovoga, skrbiti za dijete da, da obave sebi potrebno, uh, potrebe potrebna ovoga, ili liječnika ili neku papirologiju ili jednostavno otići kod frizera. Znači, od samog povratka iz bolnice, znači, ja sam bila obučena svim aparatima, sve njene opremi, sve njenim potrebama i naravno onako zonama koje ne smijem i smijem pristupiti i to je naravno se povećavalo sa godinama tako da s vremenom sam došla do toga da ja sad mogu većinu toga odraditi i samo ako po potrebi tako da sad trenutno ne znam ja dam jest pit znači spiriram je po potrebi ako mama ode negdje vani Većinu toga sve mogu odraditi, stavim inhalaciju, znači što treba tada to odradim. Pa kada bi gledali realno, osjeli se do situacije od samog početka arne bolesti svega toga. Znači, ja sam to prihvaćala kako je dolazilo. Jer ne možemo promijeniti prošlost i ne možemo ništa učiniti po tome. Zašto onda ne napraviti to da njoj bude bolja u ovom stanju u kakvom ona je a sad to sa društvenim životom i tim da ovisimo o Arni, da ovisimo o njoj i definitivno meni puno više znači da ja napravim nešto za nju nego da ja recimo odem van s društvom. Tako da ako treba nju pričuvati ili nešto, ja ću rađe to napraviti nego otići vani sa društvom i to mi stvarno nije krivo. Arna ima pravo na kućnu njegu, to je dva sata medicinsku sestru. Ja sam ih do sada deset uh, educirala. I u jednom trenutku sam se osjećala kao odskočna daska za odlazak u Njemačku i Austriju, neka bolja radna mjesta. Uh, jer jednostavno, to je proces i vremenski. U niti jednom trenutku nismo dobili medicinsku sestru koja je znala išta ili radila s pacijentom ili sa sondom ili sa kanilom. Uh, tako da to kroz nekakvih mjesec, dva, četiri, ovisi kako, kako je bilo kod koga da bi mogla ostati samostalno sa Arnom, ali to stvarno nije baš funkcioniralo. Jer i taj sustav, ti, ti kućne njege, te sestre su opterećene brojem pacijenata. Jedno je odobreno vrijeme prema, prema toj do, doznaci, a drugo je u, u stvarnosti koliko ona vremena može provesti uz određenog pacijenta. Arna ima također, imala je pravo na fizikalnu terapiju u kući, ali pred sam COVID je ostala bez fizikalne u kući zato jer se smatra da je cerebralna paraliza stanje, a ne bolest. I isto je prebukiranost ovoga, te kućne njege koja je pružala tu uslugu. Tako da smo ostali bez fizikalne terapije u kući. A što se tiče ovako nekako drugo pomoći, od strane sustava. Imali smo izvrsnu suradnju sa Arninim pedijatrom i kasnije sada sa lječnicom koje, kod koje, obiteljske medicine kod koje je prešla. Tako da su nam oni izlaze u susret, dolaze u kućne posjete. Također sestra iz patronaže iz doma zdravlja zna nas, ako ništa nazvati u nekom vremenskom intervalu, prije covid -a je znala dolaziti u kućne posjete, a sada zbog arnenog specifičnog stanja je odlučila da ne bi voljela dolaziti, pošto ona ipak hoda po odlazi kod različitih pacijenata i svega, pa da je slučajno nešto ne prenese. A što se tiče te nekakve psihološke pomoći ili nekakvog tima palijativnog ili nečega koji nismo imali nikakav doticaj uh, s nikim, niti nam je ponuđen taj vid uh, pomoći. Ovo je Lili. Mama joj je napravila kad sam ja bila mala da znam koje uh, dijelove Arne opreme ne smijem dirati i ne smijem čupati. Lili je naša pandica koja je tu kao u edukacijske svrhe i ona je zapravo dobivala svoje upgrade s vremenom, kako je Arna dobivala nova pomagala i sve ostalo, tako je Lili dobivala upgrade. Znači zadnji dodatak nam je ova vlažna komorica, nakon Arne ove dvije transpla transplantacije rožnice, tako da da. I Lili je u početku služila naravno za edukaciju Mirte, tako da se Mirta privikne na Arnu i da zna naučiti šta na Arne smije i šta ne smije i zapravo naučiti te nekakve osnove oko Arnene brige. Uh, I onda kasnije Lili je naravno bila ukorištena u edukacijske svrhe, tako da je išla i u sloboštinu Ti su studenti učile na njoj i prikazivali su im nekakvi osnovni elementi njega. Dakle, na Lili prvo što sam već rekla, tu je vlažna komorica. Znači, ona tu čuva i ovlažuje oko. Sljedeće imamo sondu, znači, sonda. Imamo kanilu, znači, sonda znači je kanila i ovo je umjetni nosić. Tu ispod je a, trakica za kanilom znači kojom se kanila učvršuje, tako da ne može iz, znači, izvući vani. I tu za kraj imamo senzor za pulsni oksimetar Znači, to su nekakve osnove, nije to sve, ali tu su nekakvi osnovni predmeti. Udruga za paljativnu skrb Split osnovana je 2012. godine. Zapravo tad je reaktivirana udruga koja je postojala samo na papiru. U to doba uh, dr. Josip Kalajžić, doktorica Vesna Vidas Fridl, uh, Branka, pra, uh, Branka Divić Pravnica i ja, uh, pa ja bih rekla da smo bili četiri sanjara koji su pokušavali donijeti nešto čega nije bilo. A šta nas je motiviralo? Motiviralo nas je osobno iskustvo. Mi smo svi imali osobno iskustvo gubitka nekoga svoga i na vlastitoj koži smo zapravo osjetili koliko stvari u ovome smislu ne funkcioniraju primjerice ja sam izgubila supruga koji je relativno mlad umro od karcinoma dušnika umirao je sporo u groznim mukama i u to doba dok sam sjedila uz njegovu samrtnu postelju meni je bilo jako jako potrebno da netko sa mnom priča da nekom mi bar orijentacijalno objasni šta će se događati, kakva je to uopće bolest, kako da razgovaram sa svojom djecom, šta da njima kažem, da li da ih pripremam na to da će on živjeti ili da ih pripremam na to da će on uskoro umrijeti. Puno, puno pitanja je tu bilo. On nije mogo govoriti, ja sam većinu odluka morala donijet za njega. U tom, u tom kontekstu to je bila jedna psihoza, jedna totalno psihotična situacija u kojoj se niko nije snalazio. tisuće 2019. godine sam obolila od karcinoma dojke. Prije toga radila sam kao pomoćnik u nastavi djeci s posebnim potrebama. Put je bio izrazito trnovit. Znači, prilikom samo pregleda, E, I to me u biti ponukalo e, situacija kad sam par puta na fejsu mi je izašlo kada ste se zadnji put pregledali. I ja govorim zapravo kad sam se zadnji put pregledala. I samo pregledom, e, znači gledajući se uočila sam nešto onako dosta veliko i prilikom toga odmah sam otišla u doktora. Znači u roku od niti mjesec dana imala sam svoju dijagnozu. Naravno, to je, to je jedna loša situacija i loša situacija je loša. I ne možete vi tu puno napraviti, ali s druge strane možete ublažiti da ne budu katastrofalne posljedice i po djecu i po sve koje se onda odražavaju na puno, puno širem, u puno širem radijusu nego što bi bilo ova. Pa najveća podrška je bila moja obitelj, ali obitelj, moja majka, moj, moj suprug, moja djeca, znači prijateljice isto, jer ja pogotovo žene koje su već prošle ovo, iznimno velika podrška. Znači, kroz njihove priče ja sam i kroz njihove greške eventualno i njihova iskustva, ja sam e, sredila u svojoj glavi na koji način ću ja to napraviti. A ja sam e, sjela sa svojima u kućanima i ja sam rekla, ok, e, bit će kako bude, e, ali e, bit će momenati, ću ja jednostavno morat pričat o svojoj bolesti koliko mi je teško pa čak i o smrti. Jer ja sam suočena s time. Da e, ja sam u toku liječenja, znači intenzivnog liječenja, e, ja ne znam kakav će biti ishod. I ako je moja potreba da ja moram pričati o smrti, onda vi mene morate razumjeti i morate mi pustiti da ja pričam o smrti. 2020. sam, početkom 2020. mi je ustanovljen karcinom dojke, koji je znači što je trebalo biti na vrijeme i malo, pretvorilo se u veliku komplikaciju. I od jedne male tumoroktomije do radikalne mastektomije, do vađanja aksila i kemoterapije. Sve se nekako događalo da se liječiš od karcinoma dojke po čitavu dvadesetu. U početku dijagnoze ja sam se prilično dobro nosila s tom dijagnozom i nekako sam išla u borbu. Sva obitelj je bila uz mene i svi su to nekako dobro podnosili. Moji prvi problemi počinju u cijeloj toj situaciji, možda nakon tamo treće operacije, kad ja više nemam snage se boristi. Ni dojavljaju mi se prvi napadi panike, razmišljanja o smrti, fizički sam toliko oslabila da sam svjesna da ne mogu brinuti više ni o kući, ni o djeci, da gubim kontrolu. Jedna moja prijateljica koja je također bila bolesna koju sam upoznala tokom liječenja me je u prvi put uputila na pomoć Lindi, odnosno udruzi za palijativnu skrb koja ima tu psihološku pomoć i tu se tad prvi put javlja e, po bilo kakav savjet pomoć jer vidim da ni obitelj se ne nosi baš najbolje sa cijelom situacijom. U početku su svi to nekako dobro podnosili, međutim Brzo se svi vrate u neke svoje živote i obveze i ostajete nekako prepušteni sami sebi, a ja to nisam znala kako, šta ću kad dođem sad sama sa sobom, nisam znala. Dakle, okosnica ove udruge je psihološko savjetovalište. I mi te naše usluge pružamo i kroz individualni rad, i kroz grupni rad, i kroz okupacijone radionice, i kroz susrete, i kroz grupe podrške, i kroz razne, razne, razno razne edukativne programe i, ovaj, I nekako pokušavamo obuhvatiti ne samo onoga, ne samo pacijenta, ne samo onoga koji se razbolio, nego i sve članove njihovih obitelji. Jer kad se ovako ozbiljna a, a, bolest dogodi, a, ona ne pogodi samo osobu koja se razbolila, ona pogodi sve u toj porodici. Jer vi, a, ja bih rekla da to je to jedan možda od najstrašnijih emocionalnih potresa koji se mogu dogoditi jednoj porodici, da, ona, da to prodrma temelje te porodice i da tek u toj situaciji postane vidljivo zapravo kakvi su ti odnosi, na koga se čovjek može osloniti, na koga se ne može osloniti. Kad su počele kemoterapije, moja prva kemo je bila, cijela obitelj je imala potrebu biti s menom kući nakon te kemoterapije. Ja sam, čak, me, čak sam, odbila da me i vozi na tu kemoterapiju jer sam ja rekla da mogu to obaviti sama. I otiću sama autom i vratit ću se sama autom. Čak sam po povratku skupila sina sa treninga. Kući su me čekali svi. Ja imam muža i troje djece, čekala su me i sestra koja ima dvoje djece i brat koji je tada imao jedno dijete. Oni su svi bili kod mene doma i moji roditelji. Gdje sam ja kad sam došla kući rekla ok, sad smo svi kad smo se ovako lipo našli idemo peć palačinke. Ja sam stvarno toliko euforično i toliko sam imala neku snagu jer mi je cijela obitelj tu jer su mi svi nekako nosilo me je to. Ja sam zamotila palačinke i cijelu večer sam svima njima pekla palačinke i to je bila nekakva ko fešta. Nije to izgledalo kao nešto grozno i tužno i nešto što je bilo depresivno. Znači vi ukućani vaša obitelj je apsolutno tu uh, veliki, veliki nosioc te jedne vaše tuge i brege. I kad vi dođete u situaciju gdje vi imate recimo dijete od četiri godine, dijete od deset i dijete od 13 i vi njima morate objasniti da će biti momenata i trenutaka uh, di majka neće biti dobro, ali da je to u redu, jer je li majka čini sve sa svoje strane da ozdravi i da bude s njima. A oni u tom momentu e, apsolutno ništa ne razumiju. Jedino što pita je majko, hoćeš li ti umrit? I sad kako ću ja kao roditelj to odgovoriti? Kako ću ja odgovoriti na to pitanje? Mene niko nije pripremio. Kako ću ja doći sjesti i objasniti svojom djetetu? Razumite, mama će ostati bez kose, mama će previjati se od bolova, mama će, neće dobro izgledati, bit će sva žuta u licu. E me razumijete, mama neće biti dane kada ćeš se ti htjeti s mamom zagrliti, a ona neće moći podni tvoj dodir jer je apsolutno sve boli. E, to je ono što je meni recimo u, u, u cijeloj toj situaciji strahovito falilo. Znači falilo mi da mi neko objasni kakav će taj proces izgledati. A to je jedino ono što sam ja u biti kroz razgovore sa drugim pacijenticama dobila jer na takav način smo se mi i tješile koga ćeš nazvat kad ti se nešto desi u biti onoga koji je prošao kroz to i onda ti ta osoba pomogne sa svojom pričom pomogne ti kaže kad ideš na kemo uzmi bocu vode uzmi nešto za čitat jer ja to ništa nisam znala ja, ja pojma nisam i kako to izgleda ni kako, to, kako ću se ja osjećat koliko će to dugo trajat ništa Rekonstrukcije dojke vam se dogodi da re, počnete rekonstruirati čitaj svoj život i, i sami rekonstruirate tu dušu. Shvatite da ste milion stvari radili pogrešno, da ste imali milion odnosa koji su bili krivi. I ispravljate tek postajete svjesni svega krivoga u životu što vam se izdogađalo. A obitelj se isto tako nije često puta znala nositi. Ja nisam ni bila svjesna da ja u momentima su moje promjene raspoloženja bi išle u krajnost. I naravno da sam nisu znali s time nositi. Jedan tren sam bila izrazito ljubazna, drugi tren sam bila jako neugodna i, i, i živčana iz te neke vlastite nemoći. Dakle, to nosi jednu buru emocija koja oscilira iz minute u minutu. Dakle, oni u jednom trenutku mogu biti totalno potopljene u očaju u samosažaljenju, u drugom momentu borbeni, žele se prilagođeni situaciji, žele se uhvatiti u koštac tim. Onda u nekom trećem momentu mogu biti rezignirani, depresivni, ljuti na vas, na druga. Onda budu euforični jer ih je neko vidio, jer ih je neko zagrlio, jer im je neko uputio dobru riječ i jer im je dao bar donekle nekakvo ne, rješenje za taj moment. Jel? To je jedan lunapark emocija za koju niko nije pripremljen. Došla sam u situaciju da u jednom momentu se pita ja, pa ja uopće ne znam di se nalazi ovaj na firulama ta onkologija okolo moram pitati ljude gdje se nalazi onkologija eto koliko sam ja u biti bila pripremljena za tako nešto jer uvijek misliš to se meni neće desiti ma nema šanse čemu mi pričam to se drugim ljudima u drugim kućama dešava e, nakon toga stupa kemoterapija odma znači iza toga dolazi uh, operacija uh, znači odstranjivanje dojke uh, sa Kad vi dođete u tu jednu određenu e, razdoblje e, I svi vam govore e, e, Nema veze, ostranila si dojku Glavno da je e, ono što se kaže Glava na ramenu Glavno da si živa Nije to baš tek tako Pogotovo za mladu osobu od 39 godina Vi sebe ne vidite na takav način Imaju što vi u glavi mislite da se to uvijek dešava Drugim ljudima i starijim osobama Starijim ženama vi dođete sad u situaciju da uh, kad se pogledate u ogledalo, vi imate uh, znači, jedan ožiljak od 30 cm. Znači, uh, da, ja sam se isto šokirala jer ja sam mislila u svojoj glavi koliko sam nespremna bila da će to biti vrlo malo. I kad sam ja u biti vidjela to, ja sam doživila jedan uh, onako dosta slom, ajmo reći jednu, jedan histerični, ispad gdje sam se ja stvarno u, u kući gdje, gdje mi je apsolutno e, bilo nepojmljivo da mi se i išta e, govori e, koji sam smatrala da to meni u tom momentu pametovanje, zato što se oni ne nalaze u mojoj situaciji. U 11. mjesecu 2011. godine nas četiri mame smo osnovali udrugu Kolibriće. Jednostavno se pojavila takva potreba e, jer pogotovo po, po tim odjelima intenzivnih jedinica E, smo se i mi majke družili međusobno jer bi se po, bo, ga poklopilo da smo u isto vrijeme hospitalizirani i međusobno smo se čule i nama su se javljali onda roditelji svih krajeva Hrvatske i onda smo došli na ideju zašto ne bi ovoga organizirali i udružili se, napravili udrugu i na taj način pomogli ovoga, ljudima. Na prvom mjestu uvijek nabavljamo rezervni aspirator jer u slučaju da ovaj koji je dobiven od strane hzzo zakaže, dijete se može ugušiti, tako da roditelji moraju imati alternativu. E, onda tu su kupovina medicinskih kreveta, pomagala za kupanje. Uh, različitih ovih uh, pomagala kao što su dizalice za, za, transport od kreveta do kade do, do kolica. Ovo je naš Kolibrić merch znači, uh, koji smo izdali u prošlu godinu. Znači, Kolibrići su izdali svoju kao liniju odjeće i naravno snimamo slikovnicu i dosta tih materijala i u tome svemu naravno sudjelujem i ja. Znači, radila sam fotografije za stranice Kolibrića. Pomažem na štandu Kolibrića, evo sad imamo projekt Ilicu isto, u kojem ćemo isto aktivno sudjelovati, to je već četvrti put. još radim na Instagram stranici Kolibrića, sad smo pokrenuli također i TikTok stranicu Kolibrića, tako da trudno se biti aktivna u udruzi, znači njenom volontiranju, tako da je to bi bilo nešto što ja radim. Prošle godine za dan rijetkih bolesti smo imali promociju slikovnice i samo koristimo je više kao nekakav propagandni materijal kojima želimo doća, približiti djecu vitalno ugroženu tu populaciju i po vrtićima i školama i raznim knjižnicama. Da smo imali situaciju, išli smo na kontrolu, ona je bila savršeno ovoga, stabilna i na parkingu na Rebru smo je, suprug i ja reanimirali 25 minuta. I zato jer se jedan um, čep se kreta, ovoga, začepio je kompletno plučno krilo, tako da je to baš bilo onako... Ne, ne su sve situacije, tako da se svi, svi se organiziramo, Prema njenom stanju, naravno sestre idu u školu, ali ovako nekako zajedničko vrijeme, nekakva putovanja, ljetovanja ili sve, u principu ona je takoja, drži tempo, kako ćemo i koliko negdje izbivati. Kupanje na moru i od, sam odlazak na more je kao tičan, naravno imamo poprilično stvari, imamo onako po nekakve tri torbe arnog potrošnog materijala koji nosimo sa sobom, znači njena kolica, i osnovni aparati svinjeni. I za kupanje u moru potrebno je naravno njen respirator koji obavezno moramo ponijeti sa sobom. Mi smo ako arna u dobrom stanju da može biti samo na kisiku bez podrške respiratora. A, u tom slučaju mama prima Arnu, Robert je pomaže u tome i ja uzimam respirator na sebe i idemo tako u more da ja nosim respirator u njegovoj torbici na svom ramenu, a Arna sjedi na mami i prčka se u moru. Treba nam par dana da izvidimo ili, ili izvidimo unaprijed situaciju gdje su pristupačne plaže da možemo uopće doći kolicima i onda je suprug stavi meni u krilo, pošto Arna ima uh, oštećen centar za regulaciju tjelesne temperature kupili smo ronilačko odijelo, tako da može što duže biti u moru, jer obožava biti u, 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 moru. Jer respirator, ovaj baterija mu traje do 9 sati, tako da, da možemo puno šetati. Prošli respirator koji je imala, baterija je trajala svega 45 minuta, tako da su naše šetnje bile po kvartu tu nekakve maratonske. Zapravo smo samo trčali okolo da ne, negdje uopće dođemo. Tako da što se toga tiče, vrlo smo mobilni kompletno kao obitelj stvarno idemo s njom. U tom trenutku liječenja, pri kemoterapiji, ja baš i nisam dobila nekakvu podršku, čak su mi otkazali ugovor. Tako da sam ja u tom momentu na prvoj kemoterapiji ostala bez posla, bez primanja, bez ičega. Šta mi je bilo užasno neprihvatljivo ali u tom trenutku borbe za vlastiti život ja čak nisam se ni obazirala na to meni je to tek kasnije kad sam došla malo pri sebi i shvatila da ka šta se dogodilo kako, kako, mi se, kako su mogli uopće to napraviti takva vrsta potrebe takva vrsta podrške mi je meni osobno bila tad potrebna koja mi je izostala Jedne noći kad je njemu bilo izuzetno teško, ovaj, imao je ta krvoliptanja, lječnica, odjeljna liječnica je pobjegla i ostavila mene i djecu samu sa njim. Mi uopće nismo znali šta da napravimo. Ja sam izišla u hodnik da vidim šta se događa, gdje je ona, a ona mi je s kraja hodnika vikala je li već jednom umro. Ona nije bila loša osoba, ona je puno za nas napravila, ali je očito ta situacija njegovog umiranja pokrenula nekakve slojeve njenih trauma. I to je jer je bila totalno nepripremljena. Meni je nepojmljivo da zapravo u, u medicinskom studiju komunikacija nije bila dio zapravo medicinskog studija i da smo se mi izborili da te klani zapravo da, da e, komunikacija kao kolegi i to kao izborni kolegi jedva da uđe zapravo u program e, ovaj, studija medicinara. Moram e, kazati, bez obzira što sam ja imala krasne, krasne doktore, e, onkologe koji su meni stvarno na sve moje e, moja pitanja davali super odgovore. E, ipak ti ljudi su dosta hladni prema nama kao pacijentima I to je meni jako, jako smetalo e, Tipa, e, nije to tek tako jednostavno doći nekome e, reći Slušajte, bolujete o karcinoma i to je to sada Što sad? Kako dalje? Što, što čovjek napraviti u to? Mislim, to vam je prvi put, doživite i šok Nakon toga, ovaj, niko živi, vam ne zna ono ne zna vas utješit a i oni koji vas pokušavaju utješiti. ah ti si žena e, lavica ti ćeš to vrlo lako riješiti e, sve nekako mah to ti je moja susjeda isto ona ti je to vrlo brzo jelo ono odbolovala evo je sad super znači svi te pokušavaju utješiti a nitko biti ne zna na pravi način ja sam tu dolazila i na individualne razgovore ali smo osnovali jednu grupnu terapiju koja je meni bila od neprocjenjive pomoći koja je za mene bila uh, od najveće pomoći. Čak bi rekla i obitelj koja mi je bila podrška i davala sve od sebe. Na kraju sam sama sebi u stvari najviše pomogla, a to mi je osvijestila upravo udruga, upravo uh, Linda i sve te terapije i kroz sistemske terapije individualne. Uh, i, i ja i suprug smo dolazili zajedno na terapije, uh, i s njom, s tom, tom mojom prijateljicom i jednom još kolegicom koje smo dolazile zajedno, smo nekako zajednički to uspile. Uh, uspile smo se tješiti i pričati o tome i nekako te to najbolje razumije neko ko prolazi isto što i ti niko se s tim ne može nositi dobro. E, čak i oni što misle da se nose dobro, oni uglavnom potisnu. I onda kad za par godina, ne znam, kad umre kućni ljubimac ili se dogodi neka banalna situacija, oni se raspadnu i tako onda iziđu zapravo sve te neodžalovane stvari od prije. Prilikom a, jedne kave sa svojom prijateljicom, isto koja je, ovaj, sa Natašom, koja je bila ovaj, meni izuzetno velika podrška u svemu tome, ona je meni predložila ovaj, da se nađemo sa lindom i da lagano počnemo jel da vidimo kako to ide i ja sam se pridružila grupi znači bili smo ja i još jedna ovaj, gospođa nas tri imali smo grupu svaki četvrtak i tu smo se nije to samo ljudi misle kad je kao žena oboljela od raka pa mi sad samo pričamo o našoj bolesti mi smo više pričali o svemu ostalome nego o našoj bolesti E, mi smo i same svjesne u kojoj smo situaciji Mi smo same svjesne koji je naš put I kakav je naš put i što nas sve čeka Ali meni je bitno da meni neko u tom momentu pomogne Tipa da se opustim, da se nasmijem Da pričamo o ono što bi se reklo O svakodnevnim e, situacijama i glupostima Ili nekakvim dogodoštinama e, I kroz to e, u biti e, druženje sa tim ostalim ženama Sam ja u biti e, u, uvidjela koliko je meni koliko meni fali podrška. Imamo art radionice, imamo sistemske radionice. To su okupacione radionice koje s jedne strane razvijaju kreativnost, s druge strane malo odvraćaju pažnju od onoga što se događa ako govorimo o art radionicama onda preko jednog malo drugačijeg medija kao što je crtanje kao što je pisanje kod skriboterapija kao što je pokret ili ples kod, kod ovih nekih drugih vrsta okupacijalnih terapija zapravo izražavaju određene emocije koje ne mogu ovako izgovoriti. Znate, nekome je lako pričati, nekom je puno teže izraziti ono što osjeća i onda su ovi mediji dobrodošli i puno je lakše preko njih zapravo izraziti ono što, što ih tišti. Ovo je slika sa naše art radionice koju je naslikao jedan dječak od deset godina nakon smrti svoga tate. Puno ljudi, pogotovo manje djece, ne mogu verbalizirati ono što osjećaju i onda je slika jedna puno bolji medij koji zapravo pokaže kako se oni osjećaju. On je na ovoj slici ne samo što je pokazao kako se on sam osjeća, nego je negdje e, osjetio u kakvom je stanju njegova mama, u kakvom je stanju brat i iz ove slike smo mi dobili jako, jako puno podataka na temelju koji smo mogli raditi s njim. Ove dvije slike predstavljaju zapravo dva autoportreta, dvije naše korisnice. Jedna je imala 37 godina, jedna od 30 godina nakon što im je uspostavljena dijagnoza maligne bolesti, one su na neki način putem slike pokazale kako se osjećaju i kakve su reakcije ljudi oko njih. I pogotovo na ovoj prvoj slici ona je rekla da se osjeća kao kokica koja će prsnit. I da zapravo stalno idu poruke, budi pozitivna, moraš misliti pozitivno, moraš, moraš biti vedra radi svoje djece, moraš ovako, moraš onako. I to je izrodilo ovaj nekakav krik, jel? Vidili me itko, od vas ne čujem sebe. Mi često ljudima koji se razbole od raka govorimo budi pozitivan. Međutim, budi pozitivan znači zadrži jedan pozitivan smjer u svojim akcijama, ali ti se moraš suočiti sa svim svojim emocijama i integrirati ih i proraditi ih. U jednom momentu nakon završenog liječenja, ja sam jednostavno došla do tog stupa gdje je meni došao doktor i rekao gospođo Katja, vi ste zdravi, živite život. I ja sam došla doma, sjela ja rekla mužu, šta sad? Šta sad? Šta sad? Kako misli da sam ja zdrava? Ja se ne osjećam zdrava. U mojoj glavi ja sam još uvijek bolesna. Ja sam još uvijek onkološki pacijent. Ja dan danas, u 2023. E, ja se smatram još uvijek onkološkim pacijentom iako sam ja u remisiji evo, već tri godine. Ova druga slika je također slika od jednog našeg korisnika koji je imao 30 godina i koji je naslikao svoj autoportret također nakon što mu je uspostavljena dijagnoza karcinoma prostate u uznapredovaloj fazi jedna velika zanimljivost je bila sa tim pacijentom koji je ispričao da nakon izlaska iz bolnice nije mogao ovaj, se sjetiti adrese na kojoj živi niti puta kako da dođe do svoje kuće što je bio svojevrstan apsurd jer je on radio kao taksist ova slika je, nekako pokazuje kao da je izgubio dostojanstvo. On je imao osjećaj e, da se više prema njemu niko ne ponaša kao e, prema nekakvom punovrijednom članu e, naše zajednice, nego da razgovaraju s njegovom suprugom, da ga ne gledaju u oči, da ga ne tretiraju kao, kao osobe, nego dogovaraju s nekim drugim. I zato je izašla ova slika gdje je on kao lutka na koncu, jel, sa kojom upravljaju neki drugi ljudi. Evo, danas je s nama nova volonterka Mirjana, pa ćemo je zamoliti da nam se predstavi. Naravno, kako to obično biva, predstavit ćemo se i mi njoj. Ovo da lakše zapamtimo ime. Evo, molim vas da kažete svoje ime i neku riječ koja počinje istim slovom, kako počinje vaše ime. Ja sam Mirjana. Evo, može da bude reč molitva koju smo kao malo pre izgovorili. Ja sam Olga Vodanost. Ja sam Katica Kava. Jadranka Jedinstveno. Ja sam Slađana Samilast. Ja sam Antonija Animatorica. <laughs> ja sam Đurđa Kao Đak. Olivera Ocean. Ana Autobus. Blaženka Blagoslov. Blaga Blaženstvo da budemo svi blaženi, kako ovi tu s nama, tako i oni kojima dolazimo. Korisnici imaju to povjerenje da se mogu otvoriti, jer samo tako i možemo pružiti pravu palijativnu skrb, ali da znaju da onda njihove situacije tima neće biti negdje prepričavana i to je nekako važno za odnos u koji ulazimo. Mi smo krenuli sa Franjevačkim svjetovnim redom gore na Kaptolu. Nas je gore jako puno članova i imali smo jako puno starijih osoba koje smo krenuli posjećivati i onda se stvorila ideja da i osnujemo palijativni tim. A inače što je mene osobno potaklo, to je moja mama kad je bila na odlasku sa ovoga svijeta, kad je doživjela moždani. Ona su liječnici rekli da neće živjeti više od tri dana, međutim, ona je živjela još mjesec dana i meni na rukama umrla. I znam koliko obitelj ovaj, u tim trenucima ima problema raznoraznih. Ali Bogu hvala nas i šestoro djece, pa on to je puno lakše išlo nego kod onih ljudi koji nemaju nikoga svoga. I važno je da uh, ti bolesnici ne osjećaju da su isključeni iz zajednice, jer oni više ne mogu ići van, ići među ljude, oni više ne mogu raditi i zato je nekako važno im pokazati da je zajednica uz njih da i nije odbacila da, da su i dalje vrijedni za zajednicu da cijenim ono što su kroz svoj život u zdravlju pridonijeli zajednici znači zato je, zato je jako važna zajednica važno je da ona bude informirana i važno da bude senzibilizirana prije tri godine sam u biti pročitala članak u jutarnjem listu gdje je naša socijalna radnica olivera dala u biti ispričala cijelu priču o Laverni i nakon što sam ja to pročitala, poželjela sam biti volonterka, javila sam se, Olivera me pozvala na razgovor, napravili smo taj inicijalni intervju, dobila sam jednu knjigu koju sam pročitala i nakon toga sam počela dolaziti na naše supervizijske sastanke koji su ujedno i edukacijski sastanci i sastanci podrške, gdje mi svako u biti učimo kroz primjere drugih volontera, i imamo edukaciju. Supervizija volontera podrška je volonterima koji posjećaju palijativne bolesnike u njihovim domovima i u domovima za starije na palijativnim odjelima. Um, oni na superviziji imaju priliku govoriti o tome što su doživjeli, kako su se osjećali, kakva je situacija kod bolesnika. Imaju priliku čuti od drugih volontera iste takve priče. To je za nove volontere posebno važno jer onda mogu malo bolje zamisliti što je to što ih čeka kad one krenu volontirat. Njena svrha je zapravo da pomogne volonterima da budu bolji u svom volontiranju, da se oni osjećaju bolje, to je podrška njima. Neka vrsta profesionalnog rasta, ajmo reći, iako oni nisu profesionalci, ali podiže njihovu kompetentnost. Prilika je da čuju recimo neku situaciju iz drugog kuta, povratnu informaciju od drugih volontera koji su slušali neku priču i kažu šta oni u tome vide, kako oni to doživljavaju. Svakako se ljudi mogu uključiti da bi, bili, da bi volontirali. Znači mogu volontirati ili boravkom uz bolesnike, za što ih mi educiramo, znači ne moraju se bojati, mi ih educiramo, mi ih pratimo, uvijek imaju podršku, a isto tako mogu se uključiti u neke druge aktivnosti udruge, kao što je prikupljanje sredstava s obzirom da se udruga financira donacijama. A usluge pružamo potpuno besplatno. Znači moja uloga više je na pružanje psihološkog pomoći i suporta i supervizije z, e, onim djelatnicima koji rade sa umirućim pacijentima to su i zdravstveni i nezdravstveni kadar. Dakle, na radnim jedinicama koji su najviše svakodnevno izloženi stresorima, odnosno najčešće umiru, umirućim pacijentima. E, supervize je, ne znamo supervizije, prvi smo znači, implementirali u našoj ustanovi pa i u Hrvatskoj zapravo, a, to znači pružanje usluge radnicima, koji rade sa vrlo stresnim stresorima, a to su kod nas zapravo u palijativi je to svakodnevnost. Iz tog razloga je vrlo bitno jednostavno učiti ih suočavanju sa triggerima svakodnevnim, kako prevladati te trigere, kako razvijati vrastite alate da mogu sebe sačuvati i tako dalje, a ujedno i poboljšati kvalitetu skrbi samom pacijentu Svako iskustvo je bolno za naš volontera jer i mi smo ljudi. Nismo mi pusti otok pa da nam je sad svedno jer se povežete s tim ljudima. Postaju vam i dragi kako oni tako i njihove obitelji. Glavni e, simptomi simptomi reći, umirućeg pacijenta, pacijenta koji umire dakle, na odlasku, su obično bol i nemir. Dakle, kontrola tih simptoma je nama prioritetna u, u, u toj skrbi. Isto tako, tu je i gušenje i otežano disanje. Naš zavod pod drugim imenom, osnovan je prije deset godina. Za nekoliko tjedana slavimo deset, dakle deset u godišnjicu. Mi radimo na razvoju integrirane i palijativne skrbi, e, ali nismo ograničeni samo na našu bolnicu već pružamo široku podršku konzultantsku i edukacijsku i u našem gradu, ali praktično i po cijeloj Hrvatskoj postoji veliki broj ustanova i socijalnih i zdravstvenih sa kojima surađujemo i, podržavamo ih. Moj radni dan počinje na onkologiji gdje sudjelujem u aktivnom liječenju dakle, onkoloških pacijenata, a u ovom drugom dijelu sudjelujem u prepoznavanju palijativnih pacijenata i njihovoj skrbi integriranoj kako je naša šefica ranije rekla. Palijativnog pacijenta možemo različito definirati. Možemo ga definirati ovako biološki, a to je dakle, čovjek od koga smo prepoznali da se nalazi u posljednje godini života. A možemo ga definirati stručno organizacijski, a to je onaj pacijent kojega smo uzeli u palijativnu skrb. Po toj definiciji ima mnogo manje palijativnih pacijenata. E, dakle oni koje smo mi prepoznali koji pružaju našu strukturiranu pomoć od stvarnoga broja ljudi koji su u posljednjoj godini života, ali mi nažalost nismo prepoznali, nismo dosegli i nismo im uspjeli e, kvalitetno pomoći. zato je važno da i bolnice i domovi zdravlja i institucije socijalne skrbi što je više moguće podržavaju obitelji koje brinu o sigurno više od 90% posto palijativnih pacijenata samo se oni tako ne zovu postoje nekakvi alati kojima se mi služimo u prepoznavanju, u prepoznavanju trenutka kada je pacijent spreman za palijativnu skrb dakle za kontrolu simptoma znači to govorimo o bolnoj patnji o krvarenju o nesanici nemiru i tako, tim sličnim situacijama kako ste i sami čuli prethodno najbolje bi tu skrb bilo pružati u kućnim uvjetima, ali kad ne može, postoje ustanove koje su specijalizirane da se ta stručna pomoć pruža, pruža i u ustanovama ustanovima stacionarnog tipa. Skrb u kući je moguća kad ima obitelji koja će skrbiti o tim pacijentima za nepokretnog pacijenta potrebno je osigurati skrb tri odrasle osobe od kojih je jedna 24 sata u kući i dvije e, najmanje po 8 sati. Ako nemamo takav sastav obitelji, to ne moraju biti samo krvni srodnici, to mogu biti i prijatelji, susjedi, bilo tko. Ako nemamo takav sastav, e, onda jest problem, onda zaista treba pacijenta smještati u neku ustanovu. Lječnik koji je do sada, do tada liječio pacijenta i uvidio je na osnovu svih medicinskih parametara i postupaka do sad provedenih, da je bolest u progresiji. Dakle, u jednoj strmoglavoj progresiji kada aktivno liječenje ne samo što je skupo i ne svrsti skodno, nego škodi. Znači, ono iskraćuje život, ne samo kvalitetu, nego iskraćuje život. I mi nastojimo poštediti tim pacijentima tu silnu muku i jedan empatični razgovor sa obitelji i samim pacijentom, ako je pris, pris, priseban i može shvatiti taj način prelaska na drugu, drugi nivo, obavljamo, dakle, sa samom obitelji. Dakle, prošle godine je otvoren hospici u domu Matošić. To je jedna vrsta stacionara koja zapravo prima paljativne bolesnike u terminalnoj fazi. Međutim, ono što razlikuje hospici od svih drugih domova, od zdravstvenih ustanova, od institucija za njegu, je zapravo jedan odnos prema bolesniku. Dakle, on bolesnika i njegovu obitelj stavlja u središte pozornosti i nastoji ispuniti sve njihove želje. Dakle, akcenat je na tome da se podigne kvaliteta življenja u tim zadnjim danima, i da, dakle, da ga ništa ne boli, da mu je udobno, da mu je ugodno, da on ima svoje drage oko sebe 24 sata ukoliko to želi i, i hoće i treba. I slično. Jel? Međutim, ne samo hospici. Mi smo prošle godine otvorili, zapravo uspostavili rad dva medicinska paljativna tima koja idu u kuće, jer hospicij je zadnja instanca. Većina ljudi zapravo te zadnje dane žele provesti u, svom, u svojim domovima, okruženi sa svojim dragima i zapravo je cilj da se tim familjama pomogne da tu ulogu uspiju obaviti kako treba. Jer ne može samo jedan stručnjak, jedan čovjek e, kvalitetno pružati sve oblike skrbi. Dakle, pružati i odličnu terapiju boli koja je osobito važna, i dati pacijentu savjete koja prava i socijalne skrbi ima i tješiti ucviljenu obitelj i možda se pobrinuti za kućnog ljubimca. To mora raditi veća skupina ljudi i zato mi kažemo da u palijativi nema suvišnih ljudi. Nema niti onih koji pružaju skrb, a isto tako nema onih koji tu skrb trebaju. Tko god joj treba od nas je mora i dobiti. Mirno, tiho okruženje, udoban ležaj, suha postelja, pelene kod inkontinentnih pacijenata, kisik prema potrebi i anal analgezija i sedacija. To su osnovna ja bih rekao, četiri momenta na koje se kod većine pacijenata moramo skoncentrirati i obratiti pažnju. Mislim da Zagreb zaista treba hospici i tužno je da jedan milijunski grad sa visokim udjelom starijeg stanovništva nema hospiciji. Mislim da bi to značajno pomoglo na prijedilo kvalitetu života i obitelji koje imaju palijativnog bolesnika i palijativnih bolesnika samih. Za svakog pacijenta postoji palijativni tim kojega čine oni zdravstveni radnici koji s njim neposredno surađuje. Dakle, njegova patronažna sestra, njegov obiteljski liječnik, njegov onkolog i drugi ljudi, možda fizioterapeut koji ulaze u tu kuću i surađuju svi zajedno da tom pacijentu i toj obitelji olakšaju što je bolje moguće. Često se postavlja pitanje koja je uloga psihijatra u palijativnom timu, a zapravo postoji cijela jedna grana psihijatrije koja se zove lijazom psihijatrija ili suradna psihijatrija i koja se bavi e, utjecajem e, psiholoških momenata na bolest i bolesti na, na psihološke momente i e, sagledava aspekte e, pacijenta e, kako njegova tjelesna bolest se očituje na njegovo na njegov psihičko stanje i stabilnost a isto tako i kakve psihičke fenomene e, terminalni bolesnik e, izaziva kod članova obitelji sina je utjecala na općenito naš obiteljski život svakodnevnicu i ne samo naš obiteljski život nego i život mojih roditelja kod kojih smo zapravo došli s obzirom da smo se liječio se roku u zagrebu pa smo tamo živjeli kod njih te mjesece i godine kad je, kad je trebalo ne kad smo saznali dijagnozu prvo smo imali godinu dana tog aktivnog liječenja gdje se je pokazalo da se bolest povukla i vratili smo se doma nakon redovitih pregleda i kontrola nakon godine dana na magnetu je, se vidjelo da se bolest vratila i u razgovoru sa doktorom smo saznali da se vratila u obliku koji se ne da liječiti znači nego e, on je sad nama rekao koje su još neke naše mogućnosti, šta se može probati, međutim rekao nam je odma i e, ako se te stvari probavaju, zapravo šta, šta se događalo već prije e, sa pacijentima, gdje se je to e, išlo sa tim e, pokušajima, da tako kažem. I e, zapravo smo mi, o, o, mislim, odustali od toga. Bilo je znači da su djeca nisu izašla živa od, od tih e, zahvata koji su, se, e, koji su se radili i onda smo odlučili da zapravo ćemo prvo ići tom kemoterapijom oralnim putem, da dobimo na vremenu da tako kažem. Suprug je jedno vrijeme bio na krku, ja sa, svom dje, sa njih troje djece, znači Roko i još dvoje mlađe djece u Zagrebu, poslije je i mlađi sin bio isto na Krku jer je bio postao školarac, tako da imali smo te periode odvojenog života, spojenog života, ali mislim prilagođavali smo se kako smo morali, bilo je sve nekako podređeno tom liječenju i tome da, da to ide. Problem je naravno onda kada pacijent obitelji nema ili je obitelj nemoćna da brine o njemu. Na primjer, može se raditi o tri bolesne osobe, od kojih je jedna najbolesnija i uskoro će umrijeti, a preostale dvije ne mogu brinuti o njemu. Onda zaista moraju uskočiti institucije. Meni je zapravo bila bitna ta e, duhovna nekakva... E, e, pripomoć, ajmo to tako reći. <laughs> to mi je davalo snage, to mi je, to mi je guralo napred. E, puno su mi evo pomogli i u tom periodu, baš zadnjih pet mjeseci, e, ljudi na odjelu što roditelje koje sam upoznala, s kojima sam vrijeme provodila, recimo izaćete malo pet minuta van, popite kavu, popričate, malo promijenite, niste samo u sobi, što recimo i sestre i doktori, časna sestra koja dolazi na odjel isto dva puta tjedno, ne znam, evo učiteljice, e, Zoran iz kresnice. Ono, dok sam tamo bila svi, oni su mi bili nekakav onako kao mali prozorčić e, u svijet. Udruga kresnica je nekako bila vrlo aktivna u počecima e, našeg rada i problema same palijative. A onda ovaj, su se ljudi uključivali, znači prije svega, dolascima e, na e, odjel tadašnji odjela onda sada i e, zavod. Znači, prije svega bih rekla onim, onom dijelu ljudskom pomoći, to jest socijalnom, zatim edukacijama, edukacijama volontera i na kraju ovim dijelom posudionice gdje opet sa samim pomagalima pomažemo djetetu koje skrbi. je u palijativnoj skrbi. Zadaća je palijativne skrbi, odnosno našega tima, da e, toj osobi koja proživljava tu situaciju e, u biti budemo podrška i da ostvarimo najveću moguću kvalitetu skrbi za tu osobu kako bi ona ostvarila zadovoljavajući kvalitetu života u tom posljednjem periodu njezinog e, života. E, taj proces e, koji se odvija u terapijskom savezu između pacijenta i liječnika. Danas je to često puta i više liječnika kao posljednica fragmentacije skrbi u zdravstvu. U centru svome u temelju ima vrijednosti jer te vrijednosti su one na kojima, odnosno po kojima se definira kvaliteta života pacijenta koja je vrlo individualna i vrlo osobna. Članovima obitelji upute o daljnjoj skrbi daju svi dionici sustava. To su i liječnici, i medicinske sestre, i socijalni radnici, i mobilni palijativni timovi, odnosno svako iz svog područja u onoj domeni u kojoj iskazuje obitelj potrebe. Kad smo počeli tu palijativu doma, tu sam bila u Grču i tu sam bila stisnuta ono šta ću napraviti, jer i svi moji doma zapravo kad se nešto događalo imali smo tih nekih par momenta kad mi je poplavio kad je prestao disati, kad, kad su onda svi u mene pogledali kao šta sad, ne? jer ti si stalno s njime pa valjda znaš šta sad treba napraviti. Mislim, odreagirala sam u tom trenu onako instinktivno, ali mi je to bilo, to mi je baš bio onako nekakav stres i u biti sve zapravo nekako kao da iščekujete to što su vam rekli da će se dogoditi. I nisam se mogla, koliko god sam se nekako trudila da s njim provedem kvalitetno vrijeme, uvijek je bio neki grč. Kad sam došla, recimo, kad smo došli na odjel, tamo sam taj sav, taj teret stavila na leđa doktora i sestara i tu zapravo počinje ona, ja to znam tako reći, no, ljepa priča te palijative, gdje, gdje sam se ja s rokom mogla njemu posvetiti, našem zajedničkom vremenu, stvaranju uspomena i, i ono jednostavno da sam tu za njega. Mi imamo priliku sudjelovati i biti dio nečijeg života da, nam on, da netko nas traži pomoć i da mi možemo pružiti pomoć. To za mene nije izazov, to je povlastica i privilegija da to možemo učiniti. Jer na neki način kod nas je stigmatizirano tražiti pomoć. Ljudi dugo čekaju dok zatraže pomoć. A to bi trebalo biti nešto posve prirodno. Obitelji dugo, dugo teret njegovanja bolesnika snose sami u tišini svoga doma, pucaju po šalima, a ne traže pomoć. Neki znaju za nas, neki ne znaju, tako da izazov je možda proširiti glas o nama i da je u redu tražiti pomoć. Čak i kad vam je najteže i, i, kad je to na kraju nečijeg života, ali u redu je tražiti pomoć jer pomoć će stići, mi ćemo se organizirati, netko će pomoć. Bilo je možda nekih situacija kada su reakcije nekih malo bile onako hladnije, da tako kažem. Međutim, nisam to uzela ono sad tolikog srcu jer zapravo oni svi skupa se tamo nagledaju svega i prožive i dožive svašta. I sa tom svom djecom i roditeljima koji nisu tamo jedan dan, nego budu i godinama, sigurno se htjeli ne htjeli povežu. I svaki taj gubitak im teško pada. Tako da, nekako ponoviše u tih zadnjih pet mjeseci što sam tamo bila, sam vidjela da i ti doktori koji onako djeluju hladno i nekako kao da je neki zid ispred njih, da zapravo je to samo neki njihov način da sebe zaštite. Tako da stvarno ono ne mogu reći, nisam, nisam imala nikakvih ružnih iskustava, šta, sam, šta me zanimalo, šta je trebalo oko roka to sam uvijek mogla iskomunicirati s nekim od njih, tako da, eto. Mi kao ljudi e, nismo samo profesionalici, imamo svoju i osobnost, imamo svoje i e, nošenje i, i svojih osobnih dijelova od, od doma, od vlastite obitelji, e, svojim odrastanjem i što šta toga se nakupi tijekom naših odrastanja, dakle, di, di možemo onda a, jednostavno moramo imati neke e, uvide i jednostavno i svoju profesionalnost, ovaj... E, prilagođavati i na najbolji mogući način prevenira da ne dolazi do sagorijevanja ono što, što je danas svakodnevnica. Željeni smjer u budućnosti bi bio da se još bolje povežemo, da mobilni timovi mogu ovoga doći i biti dostupni takovom pacijentu, znači radnim danom, vikendom i ovoga um, Blagdanom. Što se tiče nabava ovih kreveta, posup dionice su nam dosta slabe. Nemamo odgovarajuće ovoga osobe koja bi nam servisirala takove krevete i. Samim tim tu nam dosta zadaje problem, tako da mnogi ljudi ne mogu iznajmiti ovoga pomagala, odnosno krevete. Kod nas se deša, desilo nešto krajnje neobično, a to je da antidekubitalni madrac, dakle madrac za krevet koji služi sprečavanju zaležajnih rana, možete dobiti tek kad ste razvili zaležajnu ranu, što je zaista kontradiktorno. Mi se silno zalažemo za to da unaprijed možemo pacijentu propisati, dostaviti, polegnuti ga na antidekubitalni madrac. Prije nego su mu se zaležajne rane uopće javile. Najviše problem nam radi e, otoci. Dakle, ruralna područja. E, tim smo doskočili da imamo i poveznicu ovu uputnicu A5, što ona znači da tu nam pacijent nije potreban, znači možemo se čuti s nekim ovoga odbitelji tako da se taj problem lakše riješi. E, što je još problem? Problem nam je taj da mobilni timovi nam nemaju ovoga dostupnost vikendima, što nam je isto od velike važnosti za same pacijente. Nada sve tu nam je nemogućnost mlađe populacije su u radnom odnosu. Teško nam skrbe za svoje roditelje. Primjer zemalja kao što su Španjolska, Francuska i neke druge, Austrija, koje plaćaju članu obitelji e, novčanu svotu za dopust radi njege umirućega člana obitelji. To bi zapravo za e, srednje razvijenu zemlju kako je Hrvatska bilo mnogo bolje rješenje nego što stalno inzistiramo da se otvaraju nove ustanove, da se razvijaju novi kapaciteti postelja u institucijama. Pa eto, čim smo došli na institut, onako još se nisam ni snašla gdje sam došla, jer roka su zapravo iz Klajčeve prevezli sanitetom do, do tamo. Uletila sam tražeći gdje mi je dijete, onda su samo polako počeli ulaziti u sobu doktor, pa e, psiholog, pa onako, više ne, nisam znala kom mi ulazi Onda odjedan put pojavljuje se neki lik, onako, <laughs> neobičan, nije u kuti. Pa ja sam Zoran, ja sam iz udruge Krijesnica, dobro. Ja sve onako prvo sumnjičavo šta sad on hoće tu. Ja nemam pojma di sam došla niti šta se zbiva skoro. Međutim, ovoga, onda je on to sve onako lijepo sa mnom i sa suprugom popričao, ispričao nam svoju priču. Dao nam je puno korisnih informacija i savjeta odmah na početku što je onako uštedilo i stvarno roditeljima puno vremena uštedi da vi sad sami otkrivate neka svoja prava, nešto što morate pratiti u bolnici, što morate znati, šta vas mogu ovdje pitati, šta vas mogu ondje pitati. Baš nam je eto, bio puno od pomoći, on kao on, a i udruga kasnije, jer s obzirom da Roko je zapravo kada je obolio, nakon godine dana liječenja se tumor povukao i mi smo se vratili na krk, vratili smo se i u školu i zapravo je udruga Kresnica još tokom našeg Rokovog znači, liječenja su došli u našu školu popričati sa učiteljima, popričati sa djecom, zapravo ih pripremiti nekako na njegov povratak kad god on bio i pričati o tome da, kakva je to bolest i da nije zarazna moja zadaća da prepoznajem palijativne pacijente da komuniciram sa osobljem na odjelu sa najčešće sa glavnim sestrama ali i sa liječnicima a onda i sa pacijentom i sa obitelji koja će se skrbiti o njemu a isto tako komuniciram i sa vanbolničkim službama to su patronažne sestre liječnici obiteljske medicine sestre u zdravstvenoj njezi u kući mobilni palijativni timovi i e, s njima skupa s njima dogovaram e, daljnju skrb o pacijentu po otpustu iz bolnice e, cilj je zapravo takve skrbi je kontinuitet i kvaliteta skrbi znači nakon bolničkog liječenja i jedan sveobuh, sveobuhvatan holistički pristup potrebama pacijenta i obitelji kažem evo ovo što smo kao krenuli doma sam ja bila uplašena i u Grču. Iako smo, bili smo mi povezani čak i sa palijativnim mobilnim timom, međutim, to je onako nekako sami ste. I ako ne znate šta i kako raditi, onda vas je strah. A Roko nije, Roko je tad imao 11 godina i bio je već komad dječaka, niste ga mogli samo uzeti u ruke i odjuriti s njim u bolnicu ako se nešto zbiva, nego je trebalo ono zvati hitnu, pa dočekati hitnu, pa spustiti ga, donosila, odvesti, dovesti, onako, ne znam, sad, kažem onako, roku zapravo tih zadnjih pet mjeseci nije vidio, ležao je u krevetu, pa sam ja to tako nekako odlučila da će nam biti lakše biti u bolnici. I na našem zavodu postoji jedan mini tim koji ne služi palijativi, nego služi razvoju psihijatrije u zajednici. Njega čine naše medicinske sestre Maja i Mihaela i doktor Dragan Lovrović. Oni također izlaze na teren. Kad je riječ o palijativnom timu, na terenu minimalni sastav mobilnog tima za palijativu su medicinska sestra i liječnik a po potrebi se onda pridružuju psiholog, socijalni radnik, fizioterapeut ili neka druga struka. Znači, ja se u svom radu u palijativnom dijelu zavoda, znači mi imamo i dio koji se ne bavi samo sa palijativnim pacijentima, nego i sa integracijom skrbi, u dijelu gdje se bavimo sa palijativnim pacijentima i njihovoj obitelji susrećen, češće možda sa članovima obitelji kod kojih nastupa žalovanje i ukoliko to žalovanje pređe jedan patološki ovaj oblik, potrebno im je dati suport. A vrlo često i početni suport koji se daje, psihološki suport koji se daje u početku, pa ponekad čak i neka farmakološka terapija prevenira dalje, dalje neke psihičke tegobe koje bi bile moguće. Neću reći da nije bilo i teških trenutaka, bilo ih je bilo i trenutaka kad je njemu bilo i dosta, da tako kažem, ono kad nije bilo puno, ali bilo je onako da, da, ne može više i tako mi je jedan put smo u tom nekakvom, i meni je Zoran jedan put jednom prilikom rekao, snaž znaš da ćeš ga morat pustit. I ja sam onako mislila, kako ću ja do njemu reći. I... I onda je tako bila jedna situacija gdje je ovoga, on tako govorio da ne može više, da ne može. Ja sam rekla pa znam da ne možeš, rekao ali šta da radim? Rekao ne znam šta da radim i govorio meni a moraš me pustiti. <gled> Ja sam mu rekla, znam, rekao, ali moraš i ti mene pustiti. I on kao, znam, ali ne znam kako. I, I tako smo vam se mi puštali još neko vrijeme, jer biti taj prvi moj, puštam te, očito nije bio skroz iz srca, da tako kažem. No, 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 no. Recimo, baš taj jedan dan sam osjećala neki nemir u sebi, što nisam tako često. I e, nisam se mogla smiriti. Jednostavno, e, negdje predvečer mi je Roko ovako gledao je negdje u, u zrak. I rekao mi je, e, hoću gore. I ja sad govorim... Uopće mi nije to bilo palo na pamet, nego kako je on ležao u krevetu, on se nije mogao sam ni okretati. Ja sam ga podizala, okretala i sve. Ja sam ga sad pitala, ili hoćeš da te dignem? Ne. Hoćeš da te okrenem? Ne. Da li si gladan? Ne. Pitala sam ono sve što mi je palo na pamet da bi mogao trebati i onda onako mi rukom pokaže, hoću gore. I ja sad gledam u taj plafon, mislim da nas je neko mogo vidjeti, rekao bi, ova nije normalna. Gledam, gledam u njega, on gleda. I rekao, pa je ima neko gore? Veli, ima, ima ih puno. I ja sad gled, pitam ona, rekao, pa jesu oni sretni ili tužni? Ne, ne, kao sretni su, lijepo im je. Pa rekao, jel jel osjećaš da te Isus zove? Veli, kao da. I se bojiš? Ne. Svi se mi teško suočavamo sa smrću, pa i nama, profesionalcima koji se sa time bavimo, vrlo često na nju pozadini straho smrti. Ekscesa zapravo nema. Pitanje je samo prihvaćanosti, prihvaćanja e, tog te neminovnosti i kako se mi sa time nosimo. I zato smo tu da e, cijeli tim da damo jednu podršku, suporti, e, da se čovjek negdje lakše i ugodnije osjeća. Ja nisam njemu ja nikad rekla e, kakva su predviđanja. Odnosno, nikad mu nisam rekla da je ta bolest takva kakva je. Išli smo dan po dan jer nikad ne puštate tu nadu ono možda Možda se nešto dogodi. I zapravo tu me je smirilo to da nekako je on ipak to osjećao i znao i da se nije bojao. I tu, tu sam ja njega, tu sam bila rekla da ga, da ga puštam, da kad ga Isus pozove da neka samo ide. ne? Međutim, ni to mu nije bilo dovoljno očito, jer smo još neko vrijeme proveli skupa. I sad ja ne znam koliko je to dana bilo prije nego je umro, jako je slabo već pričao, zadnjih desetak dana nije ništa niti, niti, jeo, niti pio, nego na sondu sam ga hranila i onda je samo bilo jedan puta isto on meni gore. I ja govorim, sad neću forsirati tu priču, opet ja ispitam sve što, sam, što mi je palo na pamet, da ne, ne, ja rekao, jel mi pričaš o nebu? Da, da. I opet tako pitam, jel ga Isus zove? Da, da. Ja rekao, jel se bojiš? Ne, je ja rekao, dobro, ja rekao, kad te zove, Rekao, mi te svi puštamo. Ne znam, eto, kako mi je to došlo, ali ono, rekao, da bude miran da ga svi puštamo i da ćemo moliti za njega i da ćemo se opet biti skupa. I prošlo je bilo par dana, zvala sam onda i supruga da, da dođe, jer oni su bili, on i sin su bili na krku. I u petak je on bio došao kasno na večer, tada je već počelo i ono, zatvaranje bolnica nije se baš moglo ući i izaći više i onda nisam, s obzirom da došao kasno na večer, nisam htjela forsirati sad da uđu i djeca, da svi ulaze. Ušao je samo on i proveo je tu zadnju noć e, s nama. I sljedeće jutro su došli, e, došla i djeca i u biti od jutra je nekako njemu bilo lošije. Ali ipak je dočekao je brata i sestru. E, u podne i pol su brat i sestra došli u jedan sat dok smo još svi bili u sobije on umro tako da i ja, onda eto bio valjda miran da smo sad svi i da, da ga puštamo tako